Pozdrav dragi prijatelji, zadovoljstvo nam je ponovo vas pozdraviti i danas ćemo razgovarati s cijenjenim Igorom Mihajlovićem Danilovom. Pozdrav. Igore Mihajloviću, prošlu emisiju završili ste vrlo važnim riječima koje su vrlo duboko prodrle u srce svakog slušatelja. Rekli ste, dajte Magdi u priliku da se pojavi, sada je red na svima. Kakav će izbor svatko od nas napraviti i koliko će se potruditi za izgradnju kreativnog društva, izgradnju svijeta o kojem su maštali proroci. Znate, Igore Mihajloviću, prethodna emisija je pokazala kako je izbor nekolicine bitno utjecao na živote cijelih generacija, pa čak i uništio cijelu generaciju i zapravo u kojoj mjeri izbor koji su ljudi nekada napravili i posljedice izbora tih pojedinaca mnogi ljudi osjećaju i danas. To se itekako očituje na njihovoj sudbini i znate, danas kao nikada prije postoji alternativa i mogućnost da ljudi odluče u korist spašavanja svijeta i suprotstave se Sotoni kako bi oteli što više ljudi iz njegovih kandži, da bi oni prešli iz smrti u život. Znate, Igore Mihajloviću, nikad nije kasno izmijeniti vektor svog kretanja i usmjeriti ga prema životu. Želim današnji razgovor započeti pitanjem o onima koji su ozbiljno shvatili pogreške iz svoje prošlosti. Pitanje je, što je činiti čovjeku koji se duboko kaje za počinjenje grijeha bogohuljenja, za nijekanje Boga, nijekanje Božjih poslanika i činjenje neoprostivog grijeha huljenja Duha Svetoga, grijeha koji prema Bibliji neće biti oprošten ni u ovom dobu, ni u budućnosti. Kako izmoliti oprost? Kako okajati grijeh bogohuljenja? Je li to uopće moguće? Ima li takav čovjek šansu da se spasi? Jer on dobro razumije i osjeća da koliko god molio za oproštenje, još uvijek osjeća prazninu i unutarnju bol. Ima li šanse za spas? I kakvo bi u ovom slučaju trebalo biti istinsko pokajanje? Teško pitanje. Razumijem da to mnoge brine, ali znate, ovdje je još potrebno razlikovati što je točno čovjek učinio. Ponekad, pa čak i često, naši demoni samo psuju. Psuju nas, psuju Duha Svetoga, zapravo bilo koga i bilo što. Ali to su demoni iznutra. Ali kada čovjek to prihvati kao osobnost, kada je to njegov stav, kada on svjesno, recimo, huli Duha Svetoga, to je teški grijeh. Ima li čovjeku izlaza u takvom slučaju? Ima. Ali opet, uvijek postoji nekakva gradacija. Uzmimo statistički prosjek. Dakle, čovjek je bio svjestan što radi, ali je bio u stanju nekakvog očaja, ima nekakvu tugu ili tako nešto i u tom trenutku sa mržnjom i ogorčenjem počinje psovati Boga, Duha Svetoga i sve na svijetu. Jasno, čovjek je bio očajan, izgubio je blisku osobu i slično, bio je pun emocija, a onda se je pokajao. Biće mu oprošteno ako je u stanju pokajati se, ali ako čovjek zauzme čvrsti stav, razumije, osjeća i zna, ali nastavlja bogohuliti i nastavlja činiti loše stvari, biće mu izuzetno teško. Zašto? Jer izmoliti oprost za takav grijeh jako je teško. Ne kažem da je nemoguće, kažem da je teško. Ali ako se čovjek pritom nije promijenio, ne može biti riječi ni o kakvom spasenju, čak ni o miru. Čak i ako je na kraju života shvatio, uplašio se da će doći smrt, nešto je osjetio i želio se vratiti, ali ne može se vratiti. Reći ću ovako. Čak ni mir neće čekati takva čovjeka.
nitko mu neće vratiti šansu. Ali s druge strane, ako je čovjek, recimo, greškom počinio loše djelo ili to činio neko vrijeme, naprosto ga poricao, znaš, kao bez prljaštine unutra, bez onog životinskog napada, tada zapravo čovjek ima šanse. A koji je uvjet Igore Mihajloviću za iskupiti to bogohuljenje? Jer ima slučajeva kada ljudi po svom izboru zapravo blokiraju put drugim ljudima koji su recimo slijedili duhovni put. To je ozbiljan grijeh. Recimo, ako čovjek svećenik, bez obzira koje religije, ali postane zid između Boga i čovjeka, uzdigne sebe, znaš, kao planina, i čovjek ne može prijeći preko tog svećenika, doći do Boga, onda je grijeh toliko ozbiljan da je gori od ubojstva. Kada čovjek ubije drugog čovjeka, ubija njegovo tijelo, da, lišava osobnost mogućnosti da postane anđeo, ali nije napao osobnost. Čovjek koji ubije drugog čovjeka napada čovjeka. Zašto? Može biti mnogo razloga. Da, to je smrtni grijeh. Ako oduzmeš život, ne možeš ga vratiti. Ali kada čovjek namjerno stoji, recimo na putu do Boga, i svača što pritom čini, i svača da spriječava ljude otići Bogu, ali ta pozicija mu je unosna i ugodna, recimo voli da mu se ruke ljube, kada ga svi hvale, kada prstom ne mrne, a sve mu se donosi. Znaš, takvo je savremeno svećenstvo. To se ne može izmoliti. Zašto? Jer takvi mnogima stoje na putu. To je usporedivo sa grijehom kakav je huljenje Duha Svetoga. Jer on ne dopušta ljudima doći do tog duha i steći život. Iako, recimo, ako čovjek to spozna na vrijeme, ako shvati, pokaje se i krene obrnutim putem, čisti put kojima onima koji nadolaze, tada će mu biti oprošteno. A neki ljudi kojih isto ima dosta, ne samo da čiste put i sami idu Bogu, nego za sobom vode mnoge druge. Naravno da će takvi doći, naravno da će se pred njima vrata otvoriti. Igore Mihajloviću, ali kako zapušiti tu unutarnju prazninu? Iskreno se pokaješ, ali i dalje postoji ta unutarnja duševna bol i svojevrsna praznina. Samo služenje. Pogotovo ljudi koji se sjećaju nečega većeg, koji se sjećaju života u sebi, naravno da ih taj osjećaj sad jako izjeda. Znaš, izjeda. Reći ću ovako, samo služenje. Zaista, prijatelji moji, iskreno služenje duhovnom svijetu može mnogo toga poslati u prošlost. I tada ta prošlost neće čovjeku stajati na putu. Tada unutarnja praznina nestaje, tada se život vraća. Doći će do ispunjenosti, sve će biti, ali mora se vidjeti cilj. Mora se razumjeti i doista, kako kažu, truditi se svom dušom, ali ne dušom nego osobnošću preko duše, onda će se sve uspjeti, moguće je. A ako čovjek opet podlegne pod kušnju svoje svijesti, iako ga zanimaju briga i tugovanje, pa to su opet grijesi, frustracija, tuga, samomučenje. Radi čega? Samokažnjavanje. Samokažnjavanje. Tko kažnjava čovjeka? To, tko u to vrijeme kažnjava? Ovo je opet jedan od oblika služenja Sotoni, ali to je usmjereno protiv sebe, znaš, nekakav samoprijezir. Ali u to vrijeme on je poput tog svećenika koji stoji kao zid između Boga i ljudi. Ali ovdje čovjek sam stoji na svom putu, svaćaš. Znači, kao osobnost financira Sotonu da ga ne pusti k Bogu. Prijatelji, sve je tako jednostavno. Znate, Igore Mihajloviću, naravno da postoje priče o ljudima
koji kažu da taj čovjek ima mirnu savjest jer sam djeluje pravedno i protiv nepravde u ovom svijetu. Međutim, znate, na temelju pisama postoji također relativno velika kategorija ljudi koji istinski osjećaju grižnju savjesti i krivnju koja ih nagrize i osjećaju unutarnju duševnu bol. I voljela bih pročitati primjer jedne žene, što na to možemo odgovoriti. Žena koju jako muči to što se u prošlosti bavila crnom magijom i izvodila rituale. I sada, susrevši se sa znanjem i pogledavši naše emisije, shvatila je koliki je to grijeh. Jako joj je žao zbog onoga što je učinila. Boji se da joj neće biti spasa, ali se još više boji da se njeno malo dijete neće spasiti zbog nje. Ima li šanse za spas u takvom slučaju i utječe li takva prošlost na čovjekovu sadašnjost, na njegovu obitelj i voljene? Postoji goruće pitanje, ako se čovjek na neki način zakleo sotoni, kako to sve vratiti? I je li bilo slučajeva kada su takvi ljudi ne samo mogli krenuti duhovnim putem, nego također, recimo, služiti duhovnom svijetu? Bilo je slučajeva, naravno. I tu treba prići, znaš, svaki slučaj je individualan. Koliko god čovjek daleko otišao, što god činio koristeći tu magiju, ako je uzrokovao smrt ljudi koristeći magijske rituale, ako je opet stajao ljudima na duhovnom putu, da, to je ozbiljan grijeh. Ali ako se čovjek bavio crnom magijom da bi stekao neko materijalno bogatstvo na ovom svijetu, za sebe, za svoju obitelj, znaš, kao kad varaš na kartama, da, grijeh je, da. Ali ako se čovjek stvarno zavjetovao sotoni, to je ozbiljan grijeh, ako mu je služio. Ali može li čovjek izaći? Može. Opet, ovdje mora proći kroz služenje. Mora 100 puta više služiti duhovnom svijetu i učiniti 100 puta više dobrih djela. Dakle, usmjeravati ljude iz tame prema svjetlu. Onda će mu naravno biti oprošteno. To je zadivljujuće jer ti ljudi koji zapravo pa znaju što je magija, ali također znaju što je Bog na prvom mjestu jer su se izravno susreli. Zato reći ću ovako, daleko od toga da je rijedak slučaj kada ljudi, čak se zaklevši sotoni koji su stvarno ozbiljno i duboko bavili magijom, na kraju su jednostavno pobjegli od toga. To je česta pojava. Zašto? Jer kad se čovjek počne baviti magijom, nekako podsvjesno počne razmišljati, svijest mu govori da su to neki trikovi, neki možda, ne znam, placebo efekt, ponekad obmana, laž, nekakve prijevare. Interes privlači njegovu pozornost. Interes, da, da. I obično uz neke osobne koristi poboljšati materijalnu situaciju, zadovoljiti svoj ponos, igrarije, recimo. Ali te igrarije često dovode do toga da ljudi počnu ići dublje, provodeći rituale. A što su to rituale? Kakve su njihove prakse? To je upravo suprotno duhovnim praksama. I one funkcioniraju, prijatelji moji. Recimo da je mnogo lakše doći u službu sotone nego početi služiti duhovnom svijetu. Puno lakše. Svijest to podržava, razumije. Čak je bilo slučajeva da su ateisti postali magičari. Zašto? Stjecali su ono iskustvo koje se ne može objasniti sa stajališta znanosti. To jest, susreli su se s tim da postoji drugi svijet. Susreli su se s tim da postoje određene sile koje nisu vidljive u trodimenzionalnom svijetu, ali utječu na naš svijet. I doista, nakon obavljanja određenih rituala, bez kontakta s čovjekom, recimo s objektom manipulacije, zaista su se dogodile stvari koje su se izvodile u ritualu. Onda oni, isti ti ateisti, recimo tako, zanose se i počinju oduševljeno služiti sotoni.
To je također bila uobičajena pojava. Povijest poznaje puno toga, ali bilo je i slučajeva kada su ti ateisti koji su postali magičari, opet kroz igre, to se naročito proširilo kroz, znaš, ono prizivanje duhova, kroz takve igrarije. Kroz igrarije su dublje ušli u služenje Sotoni. Ali susrevši se s pravom moći, sa drugim svijetom, bili su dovoljno hrabri da to shvate i okrenu se u sasvim drugom smjeru. Ti su ljudi čak stjecali duhovnu slobodu i toga je bilo, prijatelji. Sve je moguće. Glavno je da čovjek ima pravi cilj i opet ponavljam da ne ode predaleko. Ljudi koji su otišli predaleko nisu postavljali takva pitanja. Oni su shvaćali svoju osuđenost na propast. Jasno. Ispada da je tako. Doista mnogi magičari opisuju da shvaćaju da postoji nešto veće. Naravno. Jer magija je ipak ograničena i ne prenosi se na svakoga, ne pogađa svakoga i postoji mnogo veća sila na ovom svijetu. A ako već znaju da vrag postoji, puno je jasnije da i Bog stvarno postoji. To je jednostavna logika. Ako postoji vrag, znači, prijatelji moji, postoji i Bog. To je vrlo jednostavno. Međutim, ne preporučam odlazak Bogu putem magije. Reći ću ovako. Od miliona ljudi koji su se bavili magijom, izašli su tek pojedinci na svjetlo. Stoga, lakše je dobiti na lotu. Raduje to što oni koji sustav poznaju iznutra i kako on radi, izašli su i ipak izbavili i donijeli korist, da, mnoge ljude iz sotonskih kanđi. Igore Mihajloviću, postoji još jedna kategorija ljudi koji su u prošlosti počinili zločin i sada zapravo služe svoje kazne ili u zatvorima ili su uhićeni. I dogodilo se da su se susreli sa znanjem, gledaju emisije s vašim sudjelovanjem i kažu da to radikalno mijenja njihov unutarnji život. Ali kada osjete taj unutarnji poziv, kada se osjete ispunjenima, dolazi svijest koja kaže: slušaj, pogledaj se, ti uopće ne zaslužuješ tu ljubav. I onda tu unutarnju radost zamjenjuje osjećaj duboke krivnje. Pitanje je što je potrebno za zaslužiti ljubav? Prijatelji, sve je zapravo vrlo jednostavno. Prvo što treba učiniti je ne dopustiti negativnim mislima da budu na vašem teritoriju. Mislim u sebi, u vlastitoj glavi, recimo tako. Ako dođe negativna misao, jednostavno je nemoj hraniti, je li tako? I sve će biti dobro. Ako osjećaš i težiš Bogu, idi. Nije važno gdje si, prijatelje, u zatvoru ili ne. Reći ću ovako, u svijetu je mnogo teže. U zatvoru čovjek barem ima određeno vrijeme. Da, i tamo postoje problemi, ugnjetavanje, ali zato on vidi svijet onakvim kakav jest. A kod nas je previše laži i obmana, mislim na slobodi. Divimo se bezgraničnom nebu, možemo razgovarati s dobrim ljudima, možemo gajiti lažne nade za ovaj svijet. A oni iza rešetaka savršeno razumiju cijelu propast ovog svijeta. Svaćaš? I tako često mnogi od njih počnu razmišljati što se dogodilo i zašto su ovdje. Ne u smislu što je krivo učinio da bi ga uhvatili, nego u smislu zašto je došao do takva života, što ga je dovelo u zatvor. Uostalom, moglo je biti sasvim drugačije i ljudi često razmišljaju o tome. Naravno, mnogi smatraju da je život nepravedan i prijeđu na drugu stranu. Znate, tako se brane ili, jednostavnije rečeno, postaju sotonini robovi. Probude zvijer u sebi i naprosto se agresivno brane koliko god mogu. Ali to su slabi ljudi. A snažni i promišljeni ljudi počinju si postavljati pitanja i na kraju dolaze do pitanja: tko sam ja? I zašto sam na ovom svijetu? I mogu li nešto promijeniti? Reći ću vam, prijatelji, da, možete. I mnogi mijenjaju.
Mnogi, kada izađu iz zatvora, postanu tako duhovno slobodni. Znaš, može im se pozavidjeti. Zašto? Jer, ma što čovjek radio, ma tko bio? To je prošlost. Ako čovjek odbaci prošlost, počinje živjeti sa čistom stranicom i ne dopušta prošlosti da dominira sadašnjošću. Tada se kod čovjeka pojavljuje budućnost. To je tako, prijatelji. Zato je nebitno gdje ste, na slobodi, u zatvoru, sve su to uvjetovanosti. To je ono gdje se nalazi vaše tijelo. Mnogo je važnije gdje se nalazite vi, s tim pitanjima, gdje ste i tko ste, treba početi. Tada će sve doći na svoje mjesto. I još jednom ponavljam, važno je ne dopustiti gluposti i ne dopustiti da dominiraju vama. To jest različite misli, uvrijedljive, ponižavajuće, znate, to nije u redu. S jedne strane, dobro je da čovjek osjeća tu krivnju koja pokazuje tu savjest, unutarnji glas savjesti koji govori da čovjek barem nije ravnodušan prema nekim prijestupima naravno koji su bili u njegovom životu, ali vrlo je česta situacija kada su ljudi već zarobljenici svoje prošlosti i oni u sadašnjosti više niti ne prihvaćaju odgovornost za svoje živote. Tako snažno dominira prošlost, tako je snažno nahranjen sustav, tako često vraća čovjeka u tu prošlost gdje manipulira svakom ekranizacijom ove priče i izmišlja nove detalje. Pa to se odnosi na sve. Da. Nije važno gdje se nalazi tvoje tijelo, na slobodi, u zatvoru ili u dvorcu. U čemu je razlika? Recimo da letiš avionom. Pa što to mijenja? Ne mijenja ništa. Zašto? Zato što čovjekova konstrukcija ostaje čovjekova konstrukcija. Ono što je u njega umetnuto, to dominira. Ako u tebi postoje slabost, onda će i tebi biti dok je ne ukloniš, dok ne postaneš jači kao osobnost. Što je potrebno? Treba raditi na sebi i sve će doći s tim, nije li tako? Treba vidjeti cilj, imati težnju, želju. Ako čovjek želi živjeti, on će živjeti. Ako to stvarno želi, dat ću jednostavan primjer. Nećemo imenovati čovjeka, recimo da ga mnogi poznaju. Od djetinjstva je imao vrlo tešku sudbinu. Zatvor, kriminalan način života, nije bio ubojica, ali bilo mu je jako teško u životu. Sebe je smatrao tako beznadnim da nije htio ni čuti za nikakvu religiju, niti za išta. Ali dogodilo se da se upoznao sa znanjem. Nakon toga smo se čak isprijateljili, postali prijatelji. I stvarno me zadivio njegov rast, razumiješ? Taj je čovjek imao takvu snagu volje, ogromnu snagu volje. Ovaj svijet mu je doslovno dozlogrdio. Vidio je sve njegove strane. Vidio je ovaj svijet kakav jest, neukrašen. I od te prljaštine, od svega toga, on je postigao oslobođenje u najkraćem mogućem roku. Zašto? Jer je imao cilj, znaš, jednostavno si je postavio cilj. Da, bilo je trenutaka kad ga je sustav, recimo, pokušao zavesti magijom, kao i mnoge druge. Te magične manifestacije bile su kod njega stvarne, čak ga je malo pouklo u tom smjeru, ali nije se izgubio. To je bit. Znaš, odmah se ispravio. To znači da je magija suptilna. Naravno, da. Da, dosljedno je obavljao prakse. Jasno je da je postao potpuno nepovoljan za sustav. Jednostavno nepovoljan, neisplativ. Daću jednostavan primjer, prijatelji. Misli nam dolaze i počinjemo ih hraniti vlastitim životom. Nije li tako? Sustav nam je u glavu zabio nekakvu sliku i počinjemo razmišljati. Kakva je ovo slika? Odakle? Zašto je došla? Nije važno kakva je. Naprimjer, prijatelju, ideš na posao. Nebitno. Ustaneš ujutro i ideš na posao. I tu ti sustav počne govoriti, pa recimo kao i svima, iz navike, što bi trebao raditi poslije ručka. Da.
Ili još bolje, što ćeš pojesti za ručak. Počinje planirati tvoj život. Počinje ti u glavi pokazivati što trebaš jesti. I počneš to birati. Počneš obraćati pažnju na to. Jednostavno pitanje. Gdje si u tom trenutku? Jesi li već na ručku? Stojiš i biraš što ćeš jesti? Mnogi će reći, pa to je ipak planiranje, da. Ali reći ću, to je krađa. Dok vi planirate što ćete jesti, sustav već jede vas. Uostalom, otići ćeš u restoran ili kafić gdje ručaš kad si na poslu, naglašavam na poslu, doći ćeš i izabrati. Na kraju krajeva jednako znaš što ćeš jesti. Ne, moramo se igrati s tim, uživati u tome, svačaš. Ubiti vrijeme, ali ne ubijte vrijeme, ubijate vlastiti život, onaj koji biste mogli steći. Umjesto da posvetite to vrijeme, tu silu duhovnom svijetu, dajete je Sotoni za slike i prikaz. Nije li tako? Tako je. Tako se troši život. Takvim slikama i mislima cijeli život nam se uzima. Suvišnosti koje nemaju veze s našim trodimenzionalnim stvarima i životom ovdje. Pa je moj prijatelj to učinio drugačije. Kad bi mu došla misao, primio bi je na malo drugačiji način. Radio je tako da je postao neisplativ za sustav. Jer slika je prikaz. Prikaz ima određeni oblik. Da bi taj oblik došao i razvio se u vama, ispočetka u njemu postoji energija. Dakle, kada je pojeo tu energiju, a isto vrijeme nije održao prizor, postao je gubitak u pravnom smislu riječi za sustav. Da, toga ima. U konačnici mnogi to počinju osjećati. Recimo, na određenom stupnju svog duhovnog razvoja. Ali malo tko se tim koristi. Ili se pokušavamo odvojiti od tih misli, znaš, kao u meditaciji krug. Istisnuti sve iz svog prostora. Ili se udubiti u lotos i ostaviti sve na površini. To je ispravno. Jednostavno je i lako. Ali postoje ljudi drugih osobina. Kao taj drugar, razumiješ, koji po prirodi je bio borac, uvijek je težio nečemu i postizao ono što je želio. A u ovom slučaju je naprosto shvatio kako sustav radi. Često sam mu i ja morao objašnjavati, ali na kraju je shvatio. Shvatio je da je to energija. Shvatio je na čemu se ona temelji i kako djeluje. Savršeno je ovladavao praksama piramida i četverik. Savršeno jer ih je radio s ciljem. A da bi to naučio, moraš znati što radiš. Znati zašto to radiš i imati zreo stav o tome. Naprimjer, ako bi saper razminirao recimo eksplozivna sredstva, neki eksploziv i slično, na način na koji mi radimo prakse, ne bi ostao niti jedan saper na svijetu. To zanimanje saper ne bi postojalo na svijetu. Svaćate? Nije li tako? Da bi nešto razminirao, ulaže 100% svoje pažnje, njega ništa ne odvlači. Usredotočenje ima cilj. Kada radimo određene prakse, jasno je da postoji prostor gdje ne smije biti nikakvih misli, ničega. To je prostor otuđenosti, tako reći, od ovog svijeta, kao u tom krugu, na primjer. Dakle, negdje na periferiji dopuštaš takvu mogućnost, ali tamo gdje to ne utječe na tebe, prijatelju, gdje ne čuješ misli i gdje ti se slike ne ubacuju. Ali unutra, tijekom prakse, moraš biti apsolutno 100% usmjeren na Božju ljubav, na njeno nakupljanje, na njeno stvaranje, na slanje i primanje. Ali kada radimo praksu, dopuštamo da na našem prostoru hodaju nilski konji. Mimo nas prolaze razne slike, misli i slično, majmuni trče, Medo nas grli i radi našu praksu. A taj moj drugar istisnio bi čak i komarca koji bi uletio u njegov teritorij. Zato je sustav jednostavno prestao tamo slati bilo koga.
I to je zaista dalo vrlo brz i odličan rezultat. Da, već sam rekao da mu je sustav pokušao ubaciti magiju. Naravno, izazivao bi čuđenje mnogih ljudi koji bi ga upoznali i malo se je uhvatio za to. No, imao je dovoljno hrabrosti i bila mu je dovoljna jedna moja riječ. Što ti je cilj? I sve je shvatio. Razumijete, kad čovjek stvarno ima cilj, on će ga i ostvariti. Ostvarit će ga bez obzira na sve. Stoga, ako imamo stvarni cilj, a to je život, postizanje vječnog života, svakako ćemo doći do njega. Ali ako se igramo toga, oprostite prijatelji, grlite se s medvjedima, budite s nirskim konjima, to je vaš izbor. Zar nije tako? Samo nemojte onda huliti Duha Svetoga, jer sve vam je dano i sve vam je rečeno. Igore Mihajloviću, mnogi će htjeti slijediti primjer tog čovjeka o kojem pričate. Ne treba njega uzimati za primjer. Svatko ide svojim putom. Svatko ima svoju sudbinu. Nije bitno gdje se nalaziš. Bitno je imaš li cilj ili ne, trudiš li se ili ne. Znaš, mnogi kažu da imam cilj, želim i težim duhovnom svijetu. Mnogi čak težim služenju i tako dalje, zar ne? Da, riječ želim. A što je sa djelima? I upravo to je važno, donijeti zrelu odluku o tome što želiš, te odvagnuti sve za i protiv. Znaš, ljudi kažu da želim služiti, ali onda čekaj, služenje oduzima puno vremena, zar ne? Ali kako, imam majku, imam baku, imam ujaka, imam puno toga, imam prijatelje koji me hvale. Što će mi služenje? Da? Ali čekaj, sam kažeš da želiš služiti. Pa služiš. Brane li ti mama, baba, ujak ili prijatelji? Ne, prijatelji. Ništa ti ne brani, osim šejtana u glavi. Ako ga ne pobjediš, onda si njegov rob i tvoja je sudbina već određena. No, ako imaš cilj i hrabrost, nećeš izgubiti. Nije li tako? Sve je moguće. Čovjeku je dano. Znaš, najvažnije je sloboda izbora i ogromna snaga. Čovjek ima dovoljno snage za steći život. Sve ostalo su samo izgovori. Igore Mihajloviću, rekli ste da je vaš prijatelj izbacio i komarca koji mu je uletio na teritoriji. Naravno, kod ljudi će se zasigurno javiti pitanje kako učiniti da bude gubitak za sustav, recimo da uopće krene istim putem. Reći ću vrlo jednostavno. Biti čovjek sa velikim Č, biti odan gospodinu Bogu i čvrsto stajati na tom putu, stajati unutar sebe. Znaš, mnogi demonstriraju svoju duhovnost pred ljudima. Nema potrebe demonstrirati je pred ljudima. Demonstriraj je pred samim sobom. Demonstriraj svoju duhovnost, hrabrost pred šejtanom. To je važno i to će Allah cijeniti. A razmetanje dok je pred ljudima, to se demoni igraju, ništa više. Bog to ne cijeni. Bog će cijeniti vašu ljubav i vašu odanost. Igore Mihajloviću, kad ljudi ne vide svoje grijehe, kada žive i govore da imaju navodno lagodan život, navodno dobre odnose s ljudima oko sebe, što to znači? To znači da se taj čovjek u tom trenutku nikuda ne kreće. Znaš, to je kao brod u luci, usidren u tihoj močvari i čeka da mu drvo istrne, da jednostavno potone i zauvijek ostane u toj močvari. Čovjek treba biti kao brod pod punim jedrima, usred mora, ali mora jasno vidjeti cilj. Tada će postići taj cilj. Da, može se bacati po valovima, da, u životu, može biti oluja, ali tako je još zanimljivije, prijatelji. Što bi život bio bez valova, bez drmusanja? Tako je, zar ne? To je smisao života, zasjetiti se svega. Tada cijeniš duhovno. A stajati u luci, kada je sve u redu,
To je dogovor s vragom. On ne dira tebe, ti ne diraš njega. To je laž, obmana. A što je unutra? Unutra je tišina. Ni tu, ni tamo. Na izgled ne služiš šajtanu jer imaš dogovor s njim. Ali ni Bogu ne ideš. Jer ti ne treba. Sad ti je dobro. A hoće li ti kasnije biti dobro? To je pitanje. Ako imaš posla sa šajtanom, sve je jednostavno. Sve je vrlo jednostavno. Sloboda izbora je dana od Boga. Cijenite je, prijatelji. Igore Mihajloviću, hvala vam puno za tako nadahnjujuće priče, jer mnogi ljudi imaju dojam da ako sam imao tako težak život, magija, zatvor i tako dalje, vjerojatno sam slab kao osobnost. Ali je li to stvarno istina? Govori li to o slabosti čovjeka kao osobnosti? Reći ću da, to govori o slabosti osobnosti. A što, zar nije? Ako čovjek sebe doživljava unutarnju slabost, ako se on, oprostite, izjeda zbog prošlosti, je li to jaka osobnost? Jednostavno, prijatelj, naravno da je slaba. Ako ga demoni prošlosti i danas vuku, ako prošlost dominira sadašnjošću, ako prošlost dominira sadašnjošću, lišavaš se, prijatelju, budućnosti. Zato treba postati jaka osobnost. A što je to jaka osobnost i slaba osobnost? Može li mi netko reći? Po čemu se jaka osobnost razlikuje od slabe? Po snazi ljubavi. Po snazi ljubavi, to je jasno. Po hrabrosti za suprotstavljanje sustavu. Po hrabrosti za suprotstavljanje, to je jasno. Po tome što ima znanje. Po čemu? Znaš. Ima učenjaka i ima ih mnogo, takozvanih religijskih učenjaka za različite religije. Znaju svaki zarez, svako slovo, mogu ti ispričati na pamet sve što je negdje zapisano. Ali oni su tako daleko od Boga, znaš, reći ću ovako, kao ja od baleta. Dakle, po čemu se razlikuje jaka osobnost od slabe? Koja je, recimo, temeljna razlika među njima? Točno. Htio bih da nam naši prijatelji kažu, dakle, prijatelji, ako znate, napišite, bit će nam drago. I na kraju, želio bih se ispričati zbog pozadinske buke koju možete čuti u našoj današnjoj emisiji, ali prisilne okolnosti. Hvala puno, Igore Mihajloviću, na još jednom primjeru da nas ništa ne sprječava kretati se prema cilju. Ništa ne sprječava, nikakvi čudni zvuci, nitko i ništa nikoga ne sprječava. Pogotovo jer je sve prolazno, kao i naše postojanje na ovom svijetu. Zato vam, prijatelji, hvala na razumijevanju. Hajdemo se jednostavno međusobno voljeti. Hvala. Hvala puno, Igore Mihajloviću. Hvala vam.